U Valjevu je u 81. godini preminuo Vladimir Ladavic, legendarni golman tadašnjeg futbalskog kluba metalac, jedan od članova tima koji je 1969. godine izborio plasman u drugu ligu što se i danas smatra najvećim uspjehom valjevskog futbala. Po struci diplomiranje ekonomista uvijek je sa ponosnom isticao da je odrastao naselju Brđani koje je dalo pregršt kvalitetnih futbalera, a u podmatku budućnosti bio član generacije u kojoj su između ostalog nastupali i Đurica, Petrović, Babić, Marković i Nikolić. Nakon što je ustupljen dvije godine Zrsku posle fuzije, postaje član metalca i čuvene generacije trenera Dragoljuba Miloševića, odnosno popularnih bebicinih beba. Stariji ljubitelj futbola, dobro pampe njegove bravure, na mečevima proti Kursko Hajduka, kada je po mišljenju tadašnjih izveštača zaslužio najviše ocene, a u dresu metalca zabelažio je preko 400. Tj. nastupa. Hroničari tog vremena ne zaboravljaju ni Međunarodni omladinski turnir u Beogradu održan 1963. na kojem je dva penala odbranio Draganu Đajiću, zabelažio i nastupe u amaterskoj reprezentaciji Srbije i selekciji Beogradskog univerziteta. Po završetku igračke karijere okušao se i u trenerskim vodama, predvodio je Krušika, a nakon toga i budućnost sa kojom se u sezoni 1978-1979 iz onskog stepena vratio srpsko ligaško društvo nakon nezaboravnih baraž mečeva protiv Smedereva. Pored čelne funkcije bio je član nadzornog odbora budućnosti u kojoj je i kao radnik ostavio dubog trag. Pored fudbala Valjeći će ga pamtiti kao uglednog privrednika, direktora kompanije Stefil, predsjednika privredne komore Valjevo i člana Upravnog odbora Privredne komore Srbije. Nakon što je decenije provio na čelu Upravnog odbora direkcije za izgradnju Valjeva od 2017. godine obavljao je funkciju predsjednika nadzornog odbora Vodovoda. Čuveni golman i za sebe je ostavio ženu i dvoje dece.